Ok. Svi znate i cijela Hrvatska zna da smo mi malo drugačija stranka. Tako da imamo dva govora, jer imamo dvoje koordinatora stranke. Kad su počeli pristizati prvi rezultati iz DIP-a, koji su nam dali samo 3 mandata, mi se nismo dali uopće brinuti oko toga, jer smo znali koja je naša vrijednost. Znali smo koliko ste vi, brojni volonteri, ostavili srce na terenu i znali smo da će ti mandati doći na svoje. Sad ih je sa 3 došlo na 10, a očekujemo i nadamo se još po kojem koji su trenutno granični mandati. Međutim, već sada, kao što je Sandra rekla, smo od svih stranaka, kad se gleda, oni koji su najviše rasli u odnosu na zadnji saziv Hrvatskog sabora, i to je zahvaljujući vama, i to je zahvaljujući svim građanima koji su nam dali povjerenje. Hvala vam još jednom. Sada možemo konačno 2 mita maknuti sa strane. Jedan mit je da je Možemo samo zagrebačka stranka, jer smo osvojili mandate u brojnim jedinicama izvan Zagreba. Naravno, ponosni smo i na rezultat u Zagrebu. Ponosni smo i na rezultat u Zagrebu gdje smo osvojili za sada, čak 7 mandata. I to je isto pokazatelj. I to je isto pokazatelj da radimo dobro, da nam građani vjeruju i da vodimo Zagreb u ono što smo građanima obećali prije 3 godine. Mi, naše birače, nikad nismo prevarili. Mi smo uvijek transparentno svim našim biračima govorili s kime možemo predizborno koalirati, s kime možemo postizborno. Odlučili smo se za samostalni izlazak na izbore. Zahvaljujem i našim koalicijskim partnerima u nekim izbornim jedinicama kao što su Hoćemo pravedno i Srđa grad. Hvala vam svima na tome. Međutim, znali smo šta je naša vrijednost i znali smo da možemo izgurati ovu kampanju do kraja na ovaj način. E sad, smo u situaciji koju smo hipotetski postavili i ona se dogodila. To je pad pozicija koja je pokazala, i tu želim stvarno zahvaliti svih preko 60% građana Hrvatske koji su izašli na izbore. Svaka vam čast na tome. E sad, tih preko 60% građana Hrvatske je jasno reklo na ovim izborima da ne želi više HDZ na vlasti. Jasno su to rekli, da ne mogu to reći jasnije. I sad, kao što je Sandra rekla, mi smo ovdje radi građana. Nama je ključno, ne samo, veseli nas naš rezultat i naš rast, ali nama je ključno da se HDZ makne s vlasti i da se oslobode institucije koje je HDZ zarobio. Sad sve političke opcije koje su rekle da su za to da se to i doista dogodi, sad imaju šansu da to naprave. Znači, sad je na njima, jer mi, da citiram Domovinski pokret koji je rekao da smo mi nemoguća misija za podržati tu vladu. Znači, mi smo nemoguća misija. E sad ovako, nama su građani na prvom mjestu. Mi ne moramo ući u vladu. Ne moramo ući u vladu, ali nam je ključno da onda to naprave i drugi, i ajmo onda podržati onu stranku koja je osvojila najveći broj mandata, a to je SDP, stranku koja se nalazi svjetonazorski između nas i ovih desnih stranaka, i neka onda oni podrže isto kao i mi vladu u kojoj nećemo niti mi ulaziti, niti oni, koja će provesti promjene koje su potrebne, nužne promjene, kao što je micanje Turudića, kao glavnog državnog odvjetnika. Kao što je poništenje
kao što je poništenje Lex AP-a, kao što je oslobađanje institucija od korupcije. Sve su to teme za koje su i te desne stranke glasale protiv u Hrvatskom saboru kad su bili oporba. E sada je na njima. Mi smo spremni podržati manjinsku vladu, ne moramo laziti u tu vladu, ali nam je ključno da se doista HDZ makne s vlasti i da se naprave ove bitne, nulte promjene, da se Hrvatska oslobodi konačno od korupcije. Još jednom, hvala svim biračima koji su nam dali povjerenje. Mi ga, kao i svaki put do sada, nećemo iznevjeriti. Sve ono što smo govorili prije izbora, radit ćemo i nakon izbora. I evo, još jednom, evo, zahvalio bih Sandri što je izgurala ovu kampanju. Hvala se. Na ovaj nevjerojatan način. Hvala svim kandidatima, svim kandidatkinjama. I hvala svima vama. Vidimo se, čekamo još koji mandat. Sad nećemo više biti pristojni, Tulu može početi. Čekaš ti u ovoj čekaonici gdje možeš čekat do vijeka. Ako nemaš svog čovjeka, tu moraš biti nečiji kako bi te liječili. Čekam ja, čekaš ti u ovoj čekaonici. Čekat ću do treće dobi da skupim za par kvadrata. Dotad ću u dječjoj sobi živjet dok ne umre tata. Čekat ćemo tako svi da počnemo živjeti. Mi smo se već navikli, jer klinci neće čekati. Zamisli samo da smo hrabri i malo. Stavljamo rame uz rame. Zamisli samo, zamisli samo, da smo hrabri i malo. Da nam si jednog dana i unuci, igraju tamo dolje i na ulici. Da im otac i majka ne mašu preko skarpa. Zamisli samo, da smo hrabri. Ako nemaš svog čovjeka, čekat ću do treće dobi da skupim za par kvadrata. Dotad ću u dječjoj sobi živjet dok ne umre tata.